Neke riječi o predstavi sa stranice kazališta Knap. Po motivima iz nezavisnog američkog filma s početkom 80. godina prošlog stoljeća, Moja večera s Andreom, ova kazališna predstava Pizza s krešom ponire u tematiku smisla života i naših težnji u potrazi za individualnom srećom. Dvoje ljudi koji pripadaju intelektualnoj eliti našeg suvremenog društva svoje stavove o životu iznose na obdukcijski stol intelekta u jednoj kvartovskoj pizzeriji. Pa ipak možda nisu svjetonazorski stavovi to što traže, nego prava i na ispravan način postavljena pitanja o prirodi ljudskog bića i njegovom mjestu u univerzumu. U ovom kazališnom komadu sa tri lika njih će zasigurno biti puno i Bož će upravo tamo gdje treba, izazivajući kod gledatelja reakciju koja nam je u ovom 21. stoljeću geostrateških, političkih, ekonomskih, moralnih i etičkih, religioznih i duhovnih previranja potrebna kako bi se što bolje pripremili za ono što nam tek dolazi. Ovakvi sadržaji gdje se progovara, odnosno na sav glas promišlja ljudska egzistencija i pitanja koja nas tište u suvremenom svijetu, od teorija zavjere i urote do zlouporabe znanstvene misli, kazališna umjetnost mora naći način kako bi publici približila različite stavove i postavila adekvatna pitanja, sve kako bi pojedinac sam donio zaključak i dijagnozu vremena u kojem živi. Stoga mislim da je za duhovno zdravlje, a scenska kultura je tu nužno potreban medij, esencijalno postaviti ovakve i slične komade na kazališnu scenu kao terapeutsko sredstvo emocionalne i mentalne higijene građana naše zemlje. Ovo tu sve što je trajalo 2 minute nisam ja napisao, nego to je o predstavi Pizza s krešom na koju sam išao. Tri su glumca, kao tri glumca u predstavi. To su Krešimir Mišak i Robert Kurbaša. Robert Kurbaša je autor i redatelj ovog dijela također. Ja mislim da se to znači, nisam siguran. I još jedna glumica Nika Levak koja ima manju ulogu konobarice u restoranu gdje oni jedu picu. Da, tako da, znači Pizza s krešom, kazalište Knap, jako cool predstava mogu reći, sviđa mi se. Započinje tako da, by the way, Krešimir Mišak je u toj predstavi i Krešimir Mišak glumi lika koji se zove Roberto, a ovaj drugi lik glumi lika koji se zove Krešo. I smiješno je što stavovi Krešimira Mišaka su suprotni stavovima lika kojeg on glumi u predstavi, tako da to je isto bilo zabavno za vidjeti. Uglavnom, predstava započinje tako da Roberto, Krešimir Mišak, ima svoj monolog gdje priča o svom životu, gdje saznajemo da je on glumac i da mu je dosta teško zato što glumci trenutačno spajaju kraj s krajem i nema baš puno posla za njih. Ima ženu koja radi i još navodi jedan važan detalj koji je možda vezan za to kako se on trenutačno osjeća. Povezao sam to u predstavi da taj detalj koji kaže na početku je možda vezan za to, za njegove stavove kroz cijelu predstavu. A to je rekao da je kad je bio manji da je živio bolje od prosječne osobe, da je bio iz bogatije obitelji, no sada sa 45 godina jedva plaća kredite i režije i živi sa ženom koja radi 2 smjene, jer ipak neko treba kao zaraditi novac u obitelji. Tako da, to je bilo funny i mislim da to možda čak i ima veze na njegov, na to što kao nema vremena razmišljati o dubljim temama, kao ako si gladan, da kao filozofija je nastala tek kada su ljudi prestali loviti za hranu. Kao to je, ima mi nekak smisla zbog toga. Ali da, kaže, započinje predstava tako da Roberto ima svoj monolog u kojem priča kako je život težak, bla bla i sve to. By the way, naprešao sam ponio malu bilježnicu i zapisio sam notes.
u nju. To mi je bilo hella funny. Ovo tu se ovo predstavi. Šta sam napisao? Aha, tu spominje Krešu, čovjeka koji mu je pomogao kroz karijeru, koji ga je pozvao na picu jer želi pričati s njim u kvartovsku pizzeriju Roma i spominje kako je Krešo samo odjednom nestao na 5 ili 6 godina, da mu nije jasno, da je čuo da je otišao na Tibet, na nekakva duhovna liječenja, bla bla bla, šta sve ne. Ovo tu je, by the way, veliki spoileri će biti za, za predstavu, tako da ako neko baš želi ići, nemoj gledati. Govori da je Krešo nestao na 5-6 godina i da je tražio sebe i nije mu to jasno. To govori u nekom kao rugalačkom načinu, ajmo tako reći. Kaže da je, Krešo kaže da je, došli su u pizzeriju, naručili su picu i počeli su tak pričat o životu i Krešo kaže da je izgubio u ulozi života i tu postavlja paralelu između glumca i čovjeka. Kaže da ljudi zapravo samo glume kroz život, da glumiš doktora, da glumiš političara, da glumiš sve što jesi na poslu, da glumiš muža, da glumiš sina, da su sve to neke uloge koje ti pripadaju, a da to sve zapravo nisi 100% ti, nego su samo uloge koje su ti dodijeljene. Isto tako Krešo spominje da je bio na nekom, kao na nekoj psihoterapiji koja zvuči kao da je ritualskog oblika, zato što doživio je vlastitu smrt na toj psihoterapiji. Znači priča kako je bio u nekoj grupi i da je dio terapije bilo da ga usred noći u ponoć odvedu negdje i zakopaju ga živog. I ne, prvo ga natjeraju da napiše oporuku. Kad je napisao oporuku, odveli bi ga u svjetlost neku i onda bi ga stavili u zemlju i zakopali ga. I on je rekao da je to bio ekstremno strašan osjećaj i da se nakon tog obreda, ajmo ga tako nazvati, tek onda počeo osjećati živo. I onda tu nalazimo apsurd da se čovjek da se čovjek osjeća živo tek nakon što proživi smrt. Što zvuči baš zvuči tužno, ali ima smisla. Treba te neko baš emocionalno jako potres da se osjećaš živo, da budeš zahvalan i što kaže, shvatio je što znači biti živ nakon te smrti. Dali su mu novo ime Feniks. Feniks, diže se iz pepela kao i ta sranja. I daje jedan zanimljiv primjer Krešo o tome kako su osjećaji vezani uz to što želimo vidjeti. Na primjer, kao njegova majka je bila u bolnici i umirala je od raka i imala je povredu ruke ili tako nešto i doktor im je sav sretan došao javiti da joj se povreda ruke da ide na bolje. I onda je isto to apsurdno zato što žena umire od raka, ali on je vidio da on se fokusirao ne na ženu kao ženu, nego samo na tu povredu ruke i bio je sretan zato što joj je ruka bolje iako će ona uskoro umrijeti. Ali da, i to je jako zanimljivo. Ima jako zanimljivih malih stvarčica koje ubace o kojima možeš baš razmišljati. To mi se isto svidjelo. Primjer doktor ruke. Roberto kaže da svi glume, tako da je nepotrebno biti glumac. Ljudi igraju uloge. Ako si uspješan u karijeri, sve drugo je nebitno. Možeš biti slijep na sve. Da, to je isto zanimljivo. To je isto jedan quote iz predstave. Ima jako puno smisla, jel? Ako si uspješan, kažu vidi njega, njemu život ide dobro. Direktor je, vozi lijep auto, ima dobru kuću i ta sranja. Kao druge stvari nisu toliko bitne u društvu. Ljudi te gledaju na nekoj, ko da si na nekoj višoj razini, samo ako si dobar u karijeri, a duševno nije toliko bitno. Kao možeš biti doslovno slijep i duševno onako prazan, ali ako ti je karijera dobra u društvu ćeš biti na boljoj poziciji. I onda isto tako kaže kako Krešo kao živi u nekoj lijepoj zgradi i ima garažu i svaki put kada izlazi iz garaže čovjek, portir, mu kaže doviđenja gospodine Krešo ili dobar dan gospodine Krešo, a on njemu uvijek odgovara sa bok fićo. I sama ta razlika između kako on njega oslovljava i kako on oslovljava portira
stvara toliku razliku između njih i on ispada po tom bolja osoba, iako su otprilike istih godina, jedina razlika je što on živi u boljoj zgradi od ovog drugog. Isto, pre fucking zanimljivo i jako, jako mi se sviđaju male stvari koje kažu u ovoj predstavi koje te baš potiču na razmišljanje. Uglavnom, Krešo i Robi su dva različita stava. Krešo vjeruje da se ne treba uživati u komfortu, da ne moraš, da možeš i malo patiti. Tipa Robi spominje da je za poklon dobio električni pokrivač. I da mu je to super zato što ne mora se brinuti o tom hoće li mu biti hladno ili ne, samo upali svoj električni pokrivač i senzor u električnom pokrivaču izmjeri kolika je temperatura vani i namjesti da je njemu uvijek lijepo toplo. Dok Krešo na to kaže da to možda čak i nije dobro zato što miče ti dio mozga, zato što da nemaš taj električni pokrivač treba bi osjetiti da ti je hladno, dići se, namjestiti grijanje ili uzeti još jednu deku ili bilo šta tako i znači već bio bi nekako više upleten u život, bio bi više svjestan kao nešto bi se tebi desilo, ne bi bio automatizirani proces, nego bi ti morao osjetiti nešto i onda napraviti reakciju na taj neki podržaj i kao onda si više živiš. Da, to je isto bilo funny, električni pokrivač s tim je bila cool. Patokracija, matematičar rok, zabavljanje životnih navika. Ako nisi svjestan, ulaziš u svijet snova. Ne cijenimo sakrament sadašnjosti. Da, sviđa mi se što je sadašnjost oslovio sa sakrament. I zanimljivo je to da ako nisi svjestan, ulaziš u svijet snova i ne živiš zapravo pravi život. Ako si cijelo vrijeme zamišljan i to ima isto nešto u tome. Krešo se želi odreći komforta, Robi ne. Udobnost je opasna. Zašto nismo svjesni sebe, kako je to moguće? To su neka pitanja koja Krešo postavlja. Odnosi između ljudi ih razdjeljuju. To je to kao, ovisi na kojoj si poziciji, kakav posao radiš, razdjeljuje ljude. Jesi li gospodin Krešo ili si fičo, nisu važne godine, nije važna tvoja duša, nije važno ništa, važno je samo na pozicija koju radiš. Krešo je isto tako usporedio velike gradove poput Zagreba sa koncentracijskim logorom, što je bilo zanimljivo za čut, ne slažem se naravno da je grad koncentracijski logor, ali zanimljiva paralela i rekao je da je fora shit je bio kad je rekao da je veliki grad koncentracijski logor u kojem su građani ujedno i zatočenici i čuvari tog logora. To je isto bilo pre-cool. Konobarica u dijelu, uglavnom, pa ne znam, nije važan kao karakter, ali da, ima jedan fora shit sa konobaricom, uglavnom kad oni na početku predstave konobarica im dođe i onda ovaj kaže, gle kak je sretna i ovi drugi kaže, da, ali vjerojatno nije sretna, vjerojatno ima svoje probleme, vjerojatno je dosta tužna, čini mi se baš kao tužna osoba. I ovaj kaže, pa pitat ćemo ju. I onda ju pitaju kao, da li vas nešto muči u životu? I ova kaže, ma pustite me, brinite svoja posla i samo ode. I kao što znači odgovor je da, nešto ju muči u životu, čim je tako reagirala. Robi uživa u malim stvarima, ljuti se na Krešu jer misli da se može uživati u svijetu. Zašto razmišljaš, pita ga. Smiješno je još kad je Roberto u predstavi Krešimir Mišak ismijavao sinkronicitet, a Krešimir Mišak kao osoba puno priča o značaju sinkroniciteta i prepušta se kao sinkronicitetu, bar je puno priča o tome i na svojoj emisiji i na podcastima, tako da to je isto bilo jako zanimljivo. Shit kod ovog, znači kad je Krešo rekao da sinkronicitet nema smisla, zato što to je budućnost koja šalje poruke u prošlost, što znači da budućnost već postoji u prošlosti i da se budućnost onda već desila. To je bilo jako, jako cool. Isto je bio mindfuck. Sviđa mi se taj quote. Hela zanimljivo. Podijelila mi je Rometo, znači što je Krešo.
I Krešo tvrdi da možeš kao živjeti bez neke svrhe. To je crazy, jer kad razmisliš kao da možeš samo postajati i biti sretan, što si čovjek. Tipa ne moraš biti sretan samo ako ganjaš veću plaću, bolji posao i ta sranja, nego možeš biti sretan samo što si čovjek. Robi se ne slaže s tim. On kaže da čovjek bez svrhe nije čovjek, da ako nemaš neki određeni cilj, da ne ideš nigdje. Tako da, baš jako su različite strane njih dvoje i jako je cool. I mislim da u predstavi lik Robija služi da prenosi Krešine ideje. I to mi se sviđa. Glumci ko glumci, glumac koji glumi Krešu je stvarno jako dobar. Rekao bi da je dosta dobar glumac. Mislim, čovjek je baš profesionalni glumac, tako da ima smisla. Jako je dobro obavio posao, sviđa mi se način na koji čovjek glumi. Lik Robija, Krešimir Mišak, vidi se da čovjek nije glumac, ali trudi se, prenio je poruku. Vidi se da ne glumi ni blizu kao što glumi pravi glumac, ali zanimljiv je i dalje. Fora je to vidjeti. Ima šmeka i u tom, ima neke čari. Čovjek može raditi 100 stvari i biti mrtav iznutra. Krešo se mora naučiti biti čovjek. Mora prestati glumiti. Robi ne voli tišinu i mir. Što znači žena, muž i sin? Da, oni su na kraju imali cool raspravu o braku i da li brak uopće ima smisla i kako je čudno da se ljudi samo naviknu da u braku nakon 10, 15, 20 godina stvari nisu iste kao i prije. I kao to je neka normala koja zapravo nije normalno baš. Koja nije, jel, ne zvuči tak lijepo. Ali da, to je uglavnom to. Znam da sam rekao dosta pobrčkanih, pobacanih misli. Neko ovo može koristiti kao podcast, baš me briga. Da, uglavnom predstava mi je bila jako cool. Sviđa mi se, niskobudžetna je, ima filozofske težine u njoj, jako mi se sviđa. Napravljena je, kao što sam pročitao iz uvoda po filmu Dinner with Andre. Tako da, treba pogledati taj film. Počeo sam ga gledati, ali sam zaspao, nažalost. Ali da, predstava je dobra. Preporučam ju ne svima, ali koga god da zanimaju tak malo čudnije teme. Jako je cool. Dečki su cool to napravili. Konobarica je cool to napravila. Jako jednostavna predstava. Znači sve je 3 glumca i stol. I oni sjede za stolom i jedu picu i pričaju. To je uglavnom cijela predstava. Traje oko sat vremena. Sat i 5 minuta, tak neš. Cool shit. Da, to je uglavnom to. Uživajte, dečki, bok.